kip bezgrešnog začeća u Saimero svetištu. To je kip koji najviše nalikuje djevici Mariji, izjavile su vidjelica Jacinta i Lucija. Marijansko svetište Gospe od Saimero u Portugalu. U knjizi Istinita povijest Fatime od oca Juana de Marchija govori se o Gospi iz Saimera. Marchi piše o boravku u bolnici u Lisabonu kod male Jacinte. Bila je stavljena pod skrb jednog od vodećih specijalista dječjih bolesti i dijagnosticiran joj je gnojni plevritis u lijevom pluću i fistulozni osteitis u rebrima na istoj strani, točno 7. i 8. rebro. Tijekom bolne operacije provedene samo injekcijom lokalne anestezije, Jacinta je bila preslaba da podnese plin. Ta dva rebra su uklonjena. Otvorena rana u prsima bila je veličine šake i često se morala čistiti. Postupak je bio vrlo bolan. Iako je toliko trpjela, nikada se nije požalila, prihvaćajući patnju sućutno. Shvatila je da će pomoći mnogim dušama da pobjegnu od strašne vatre iz pakla. Sada možete obratiti mnoge grešnike, rekla je kad je razgovarala s našim gospodinom, jer ja sam jako trpjela, Isuse moj. Gospa ju je i dalje često posjećivala, 4 dana prije smrti, rekla je. Neću se više žaliti. Djevica se opet pojavila i rekla da uskoro dolazi po mene. Trebala je svu moju bol. Liječnik Euriko Lisabona svjedočio je sljedećem. Njezina je bol potpuno nestala. Gledala je neke vjerske slike, među kojima je bila i jedna djevica iz Saimera. Rekla je da je ona ta koja najviše liči na Gospu koju je vidjela. Kasnije mi je dana kao podsjetnik na Jacintu. U knjizi Naša Gospa iz Fatime Vilima Tomasa Volša stoji pitanje postavljeno vidjelici sestri Luciji. Izgleda li kip Gospe Fatimske poput Gospe koju ste tamo vidjeli? Lucija je tada odgovorila: ne, bila sam razočarana kad sam je ugledala. Iz jednog razloga, izgledala je vrlo veselo, previše sretno. Kad sam vidjela našu Gospu, izgledala je tužno, ili bolje rečeno suosjećajno. Ali bilo bi nemoguće opisati djevicu, a bilo bi nemoguće učiniti statu lijepu poput nje. Na trenutak je napustila sobu i vratila se s malom slikom djevice ispisanu na nekakvom prozirnom plastičnom materijalu bez ukrasa, najjednostavnijem što sam ikad vidio, i predala mi ga. Rekla mi je: ovo je slika koja je najbliža onome što sam vidjela. Svetište Gospe od Saimera. Svetište Gospe od Saimera ili Svetište Saimero je marijansko svetište smješteno na brdu u blizini grada Brage u Portugalu, sagrađeno u 18. stoljeću. Veličanstveni kip bezgriješne djevice izrezbaren je u Rimu i blagoslovio ga je papa Pio IX. Dana 14. lipnja 1637. godine tadašnji nadbiskup Braga svečano se zavjetovao da će braniti bezgrešno začeće djevice Gospe više od 200 godina prije nego što je crkva proglasila ovu dogmu.
Istog dana 1863. godine blagoslovljen je i postavljen prelijepi mramorni kip na stupu na Velikom trgu u čast Mariji Bezgriješnoj. 1880. godine, gotovo 170 godina kasnije, blagoslovljena je kapela pokraj kipa spomenika koja će dobiti kip koji je izrezbaren u Rimu i blagoslovljen od svetog pape Pija IX. Sadašnji hram u kojemu se nalazi isti kip podignut je 10 godina kasnije, a papa Pavao VI. Ga je uzdigao u kategoriju bazilike. Od kraja 19. do prve četvrtine 20. stoljeća Saimero se pojavljuje kao središte otpora svih katoličkih snaga nacije protiv indiferentizma, liberalizma i vladajućih vjerskih progona. Centar je veliki hodočašća. Samo je 1955. godine u Saimero hodočastilo više od milijun vjernika. Blagdan Gospod Saimera 12. lipnja, to je dan kada je sveti papa Pio X. Službeno okrunio kip Gospe od bezgrešnog začeća.